Ovo je stabalce divlje trešnje u šumici ispod moje kuće i u ovoj šumici sam ukalemio sve trešnje koje imam, a ukupno imam 8 stabala. Prvo je kalemim ovdje u šumi, a naredne godine prenosim na stalno mjesto. Trešnja je voćka koju prvo kalemimo u proljeće, odnosno u februaru. To je dakle više od mjesec dana prije kalendarskog početka proljeća. Obično je kalemim na oko 70-80 cm iznad zemlje. Sada ću ovdje prekratiti ovu sadnicu. Prije nego što napravim procijep, jer trešnje kalemim isključivo na procijep, pošto kalemim samo stare sorte, dakle ruš, tašlamu, bjelicu, đurđevnjaču, kako mi, koja sorta treba. Prije toga ja napravim ovaj prsten najobičnijom izolir trakom, jer sada kada je budem cijepao, ova traka zaustavlja dalje cijepanje stabalceta. Evo, rascijepio sam ovo stabalce i sada stavljamo kalem grančicu. Ja sam uzeo bijeli rušt i vidite ovdje maksimalno zašiljimo, i ono što je najbitnije, to je da jedna strana kalem grančice mora da se poklopi sa korom podloge. Evo, nadam se da se to vidi. Znači, kora od plijenke i kora podloge se u potpunosti poklapaju. Obično stavljam dvije kalem grančice i ukoliko se desi da se obadvije prime, jednu nakon godinu dana uklanjam. Evo, obe kalem grančice sam stavio, dobro stegao izolir trakom. Kao što se vidi, na plijenkama su, na ovoj su dva pupoljka, na ovoj tri, i to je sasvim dovoljno. Ne treba pretjerivati sa brojem pupoljaka, dva pupoljka su sasvim dovoljna, eventualno tri, a sve više bi bilo višak i teže se kalem prima ukoliko je plijenka preduga. Još ostaje da ovo prekrijemo kalem voskom, kako bi spriječili da eventualno voda uđe u ovaj procijep gdje su plijenke postavljene. Sa tim je kalemljenje završeno i naravno očekujemo da će se ovo primiti.